Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Za najuspješnije učenike osnovnih i srednjih škola koji su tijekom protekle školske godine osvojili jedno od prva tri mjesta na državnom ili međunarodnom natjecanju, održan je prijem u Velikoj vijećnici županije. Ukupno je nagrađeno 48 učenika, od toga 15 učenika osnovnih škola i 33 srednjoškolca. Nagrađeni su i njihovi mentori kojima pripada velika zasluga za postignute odlične rezultate. Inače, prošle školske godine na natjecanjima je sudjelovalo ukupno 5070 učenika. 9 ih je osvojilo prva mjesta na državnim natjecanjima, a čak 7 učenika sudjelovalo je na međunarodnim natjecanjima. Meni je kao županu, ali općenito u ime Brodsko-posavske županije, čast bila primiti ove učenike, njihove mentore, nastavnike i profesore, iz razloga što doista oni promoviraju Brodsko-posavsku županiju na ovaj način, a naravno da nas i zanima kakvi su uvjeti i učenja s jedne strane u našim školama, a s druge strane kakve su uvjeti rada tih ljudi koji rade sa učenicima. I evo, na određeni način imamo i povratne informacije, da tako kažem, sa terena, a i ovo je na određeni način jedan, rekao bi, lakmus papir za stanje u školstvu u Brodsko-posavskoj županiji. Doista se trudimo da ti uvjeti za učenje i za rad budu primjereni današnjem vremenu i današnjim standardima. Županijski zavod za javno zdravstvo obilježava danas Svjetski dan srca. U suradnji s patronažnom službom Doma zdravlja te ljekarnama na Korzu je tijekom prijepodneva građanima omogućeno mjerenje krvnog tlaka, tjelesne težine i visine kao izračun indeksa tjelesne mase. Sve u cilju promicanja zdravlja te apela da promjene u životnim navikama poput pravilne prehrane, tjelesne aktivnosti i prestanak pušenja dovode do boljeg zdravlja srca. Naime, Svjetska kardiološka federacija 2000. godine utemeljila je obilježavanje Svjetskog dana srca s ciljem informiranja da su bolesti srca i moždani udar vodeći uzroci smrti koje odnose gotovo 18 milijuna života godišnje. Pod slogana zapravo kod ovogodišnjeg obilježavanja Svjetskog dana srca, a to je nahranite svoje srce, pokrenite svoje srce i volite svoje srce. Zapravo se ističu tri bitne komponente zaštite zdravlja kako srca, tako i krvnih žila, a to su kod ove komponente volite svoje srce, govori se zapravo o tome da se prestane pušiti. Podaci koji pokazuju su takvi da nakon 2 godine se smanjuje rizik kod bivših pušača od kardiovaskularnih oboljenja u odnosu na pušače, a nakon 15 godina, dakle potrebno je proteći 15 godina da bi se rizici od kardiovaskularnih bolesti izjednačili kod bivših pušača i kod nepušača. U prostorijama Gradske knjižnice u Slavonskom Brodu održana je promocija treće po redu zbirke pjesama autora Ivice Odobašića. Knjiga Šareni kamenčići ili Moj dom tiskana je unutar projekta Ljepota brodskog stvaralaštva kroz riječi i stihove. Uz urednicu Mariju Mišić knjigu su predstavile spisateljica Ruža Vištica te pjesnik i publicist Toni Bartek. Autor Ivica Odobašić, umirovljeni branitelj Domovinskog rata, rodom iz Garčina i u budućnosti namjerava ostati posvećen svom spisateljskom radu. Kao što sam već pročitao u svom nekom uvodu ili završetku ove večeri, ljubav. Ljubav, inspiracija. Meni je ljubav sve. I otpali list sa grane, kad ga vidim dole, i to je ljubav. Nekad je bio zelen, pa polako stariji, pa je. Sve je ljubav, pocrveni se, malo se stidi, malo mu je. Sve je ljubav, u životu je sve ljubav. Samo ga tako trebamo shvatiti na taj način. A pisanje, moja ljubav. Oba kluba iz Brodsko-posavske županije koja se natječu u 4. ligi Istoka, to su Željezničari i Novogradiška Sloga, nakon 6 odigranih utakmica nalaze se na 2 vodeće pozicije. Tijekom ovoga ljeta u Željezničaru su prije svega zadržali cijelu momčad od prošle sezone, s tim da su angažirali igrače po pozicijama na kojima su bili najtanji. Sve je to dobro posložio trener Gabriel Crnković, te ljubičasti u prvih 6 kola imaju 5 pobjeda i samo 1 poraz, i to od novaka u Ligi borca u Kneževim Vinogradima. Pred ljubičastima je sutra od 16 sati utakmica 7. kola u kojoj će na stadionu Stanko Vlajnić Dida gostovati Zrinski iz Jurjevca.
Radi se o ekipi koja se nalazi na 9. mjestu ljestvice s 8 bodova te ima po 2 pobjede, isto toliko remija i također i 2 poraza. Rođani su favoriti u ovoj utakmici te će trener Crnković na raspolaganju imati sve igrače osim Berislava Brnjića koji ima 3 žuta kartona. Pa mislim da smo kući protiv svakog favoriti, ali Zrinjski je stvarno dobra ekipa, imaju par izuzetnih pojedinaca i sigurno će biti teško, ali ako se postavimo kao domaćini, kao favoriti, mislim da imamo kvalitetu tu, da kod kuće svakog moramo i možemo pobijediti. Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano vrijeme, povremeno s umjerenom naoblakom. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni i istočni. Najviša dnevna temperatura uglavnom između 20 i 25 Celzijevi stupnjeva. Evo bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost. Želimo vam ugodan nastavak dana.